Čeka se vas lijepo pozdravljam, zahvaljujem što ste došli u ovim teškim vremenima. Poseban pozdrav upućujem našem fra Danielu Nikoliću koji je došao iz Sarajeva. Evo, držat će nam jedno duhovno predavanje pod nazivom Međuljudski odnosi u svijetu vjere. U svijetu vjere, da. Izvolite, Danielu. Evo, hvala lijepa, dobro večer, vjernicima, hvala nisi Marija. Uvijek se lijepo vratiti ovdje u moj vitez. Kaže, moj, ja sam ovdje ustanovo i imao sam ličnu kartu vitezu. Surađivao sam, mnogi znaju, bio sam i ovdje u napretku. Tako da se ja ovdje podaćam kao kapuća. Drago mi da sam sreo kolegu Zorana nedavno u Sarajevu i hvala što je pozvao. Da dođem, evo da malo ovako razmatramo, evo danas je, znamo se, evo svetkovina blagovijesti, a sutra je nekako cvjetni petak. Pa sam evo htio da govorim upravo o nekakvim međuljudskim odnosima, to je ono što svima nama to teško ide, jel? Svi imamo problema u obitelji, jel, u braku, sa roditeljima, sa djecom, sa susjedima, rođacima. Nekako nam to čini mi se svima teško, jel, ide. I zbog toga čini mi se da je situacija u svijetu upravo takva kakva jest, jer nemamo pravih, iskrenih međuljudskih odnosa. Pa evo i tema večerašnje nekako razmatranje, ja sam to napisao, ali ovako ćemo govoriti, neću se čitati da ne bude profesorski, nego da pokušamo pojednostaviti neke stvari na koje nam možda prolaze ispod radara, koje nismo svjesni, a svi smo ljudi školovani, obrazovani, svi smo nekakvi vjernici, a kao da nas ni to obrazovanje, pa ni vjera ne vodi u životu, nego neke druge stvari. Prvo što bih htio naglasiti, koliko je zapravo važnost uopće duhovnosti za sve nas. Čovjek je dakle stvoren kakav jest, sastoji se od tijela i ono tjelesno je li hrani se opet i materijalnim tjelesnim stvarima, ali čovjek je prije svega je li duh. A duh hranim opet duhovnim stvarima. U današnjem modernom svijetu mi znamo kako je svjestan da sad nudi to je uvjetovano novovjekovnom filozofijom, gdje znate li iz filozofije iz društva tu paradigmu prije centar svijeta bio van čovjeka. Pa su to Grci nazivali ideje, pa su to vjernici nazivali Bog ili ne znam ja nešto dakle drugo. Dakle, nešto je to centar svijeta bio van čovjeka. To nešto što je izvan je bilo autoritet ljudima i svi su to nekako poštivali, ljudi su bili jednaki, to je bio autoritet kojima su svi nekako morali pokoriti. E to trebamo shvatiti da bolje razumijemo, ne znam, i srednji vijek, zašto su postavili neke stvari što su nama danas čudne, ali ako razumijemo njihovu filozofiju ne bi trebalo biti čudno. Od novog vijeka, jel, kada počinje Francuska revolucija i ostale stvari, koncept se mijenja, centar svijeta sada postaje čovjek pojedinac. Zato je danas među ovom barem zapadnom dakle svijetu vlada što mi kažemo individualizam. Svaki čovjek je jedinka i to je ono što mi sad se pozivamo dakle sloboda. Dakle, što će reći odsad, ne neko drugi, ne neki autoritet koji je iznad svih nas, dakle neke vrednote ili kao što mi vjernici nazivamo Bog koji određuje šta je dobro, šta je zlo, nego sada ja kao pojedinac, kao čovjek određujem šta je to dobro, šta je zlo, dok li ide moja granica slobode, koja najčešće nema granica, nego sloboda je sve ono što ja hoću i činim. I zato imamo, nažalost, stanje jel, kako jest. Ako svaki čovjek uzme dakle, u svoje ruke da određuje šta je dobro, šta je zlo, evo imamo situaciju kako imamo. Zato čini mi se ovome svijetu koji, upravo zato što se samo bazirao na tijelo i tjelesno, i nudi stalno nekakav brzi uspjeh. Ajmo naučiti, evo, njemački u 100 lekcija, engleski u 100 lekcija, dijeta, smršaju 3 dana u 7 dana, sve nešto na brzinu, sve nešto na brzinu. I zato svi sad govorimo, nema vremena. Nema vremena. Uza sve, evo, komunikacije, komunicirano s cijelim svijetom, uza svu ugodu koju imamo u svijetu, zahvaljujući ljudskom napretku, kad bi trebali imati vremena na pretek, mi nažalost danas nemamo vremena. Stano te tjera nešto, pa ovo. I
u tome svijetu mi se često pogubimo jer se mislimo samo na nekakve, da kažem, pa i prizemne stvari, kako da čovjek jednostavno preživi, jer te tjera, jer te rastrgnu sa kreditima, sa ovim, sa onim, nametno nekakvi mentalitet, moraš imati ovo, moraš imati ovo, znači nešto nam je nametnuto izvana da nešto moramo, a to jedno što moramo jest da potrošimo novac, da budemo nekom dužni. U tom svijetu dobro je da čovjek evo malo zastane, jer smo i duhovna bića i da evo nahranimo duh. Evo i ovo je lijepa i zgodna prilika, korizme, evo na kraju smo nekako korizme i uočili se Cvjetog petka da razmislimo nešto i o duhovnim stvarima, jer bez duha jel, čovjek propada. Kao ljudi, kao većina smo ovdje, jel, čini mi se kršćani, ono što bi nas trebalo voljeti, inspirirati, to je Sveto pismo, Biblija. Znamo evo, da je u našoj čak evo, biskupiji, u našoj državi, evo, naša biskupska konferencija je proglasila godinu Božje riječi. Upravo da ljude potakne da još više čitaju Sveto pismo i Bibliju. Međutim, da bi razumjeli Sveto pismo, većina ste ljudi, ali laici, ne u smislu neuki, nego neupućeni u Sveto pismo, njegov nastanak, njegov sadržaj, poruku, dobro bi bilo da prije nego što pročitamo neku knjigu iz Svetog pisma, da u našim evo, knjižarama, pa u župnom uredu, negdje, da pročitamo i dakle, tumačenje toga. Zašto? Mi kad studiramo teologiju, mi najmanje se bavimo samim tekstom, nego evo, učili smo hebrejski jezik da razumijemo Stari Zavet, učili smo grčki jezik jer svaki prijevod gubi neki smisao. Dakle, učimo onaj original, onda učimo ko je napisao, zašto je napisao, u kojem vremenu, kome je upućeno. I tek kad čovjek stvarno razumije sve te mnoge stvari, onda mu uistinu biva lakše shvatiti i značenje Svetog pisma. Napose ono što je na nas najbitnije, to je jeli, evanđelje, jer mi smo sljedbenici, jeli, kršćani sljedbenici Isusa Krista, pokušavamo biti, se suobličiti Kristu, kako se to kaže, vjere, kako ćemo se suobličiti, postati njemu jednaki, slični, nego prvo moramo poznati ko je taj Isus Krist, koja je njegova poruka, koji sadržaj njegove poruke, što on traži, jel, što traži od nas, a to imamo u samim evanđelju. Pa evo, poruka je poticaj svima vama da ovo vrijeme nekakve evo, duhovne krize, da i sami ovo češće posegnemo za Svetim pismom, da pročitamo, ima dosta komentara na internetu, uvijek se treba naravno pripaziti na internet, ima i budalaština, da čitamo evo, ne, kvalitetne ispravne stvari. Mene uvijek ono koji često propovijedam, posebno kad je blagdan Svete obitelji, kada je nešto vezano uz obitelj, uvijek kažu, znate, ono, kad se Isus kao dječak izgubio u hramu, pa ga roditelji ili tražni, Marija i Josip, na kraju ga našli, otišli su u Jeruzalem i kod Mateja evanđelju stoji kad su jeli vratili u Nazaret, kad je Isus počeo odrastati, piše tamo, a Isus napredovaše u mudrosti, dobi i milosti kod Boga i kod ljudi. Dakle, napredak u mudrosti, dobi i milosti kod Boga i kod ljudi. Ja to uvijek kažem ovako, napredak u mudrosti, to je zapravo ono intelektualni napredak. Svi mi jel, želimo da naša djeca jel, što bolje se školuju, obrazuju i to je taj nekakav intelektualni napredak, tu se uglavnom trudimo. Napredak u dobi, to je dakle da čovjek bude jel, fizički zdrav, trudimo se da djeca neki sport, se bave kulturom, dakle gdje jel, vježbamo tu nekakvu, da kažem, fizičku spremu. Međutim, napredak u milosti kod Boga i ljudi, tu nekako evo, svi zapinjamo. A napredak u milosti je zapravo prakticiranje našeg evo, duhovnog ili da kažem vjerskog života. Sve mi ovako propustimo evo, i nedjeljnu misu i svetkovinu, pa i post evo, kod nas gotovo da ništa ne znači, ljudi se odreknu čokolade, cigara i tako nešto, da ni sam ne zna zbog čega je to učinio, nego da možda sam se pokaže da je ja. Jel? A ne da se očisti duhovno i da spozna svoje grijehe i da se obrati. To je smisao da treba biti posta, a da u tamo svemu tome kad se odrekne nečega, to čega se odrekao, da taj novac ili to što je uštedio ne priušti sebi nakon uskrsa se napije, nego da dade siromasima. Jer uvijek je naša misija, Isus je bio i živio za siromasima. Svi mi trebali imati više nekakvog obzira i prema dakle, takvim ljudima. To je naše evo, poslanje, da se brinemo i za siromašnje. Često kažem ono i za vjernauk i za mnoge druge duhovne stvari, ajde, kaže, nek dijete kad odraste, će samo odlučiti. Ali ne kažemo to za školu, nego tjeramo dijete u školu. Ne kažemo to za nogomet, za balet, za druge stvari.
Tako čini mi se da nekako svi zapinjemo na tom području, a da bi čovjek kao duhovno biće, tjelesno napredao u svim ovim područjima, potreban je napredak u svim ovim dakle, poljima. I na intelektualnom području, i na fizičkom, a najviše na duhovnom. Kažemo, čovjek je ovo tijelo i duh. A možemo još ovako reći da čovjek je ovo da je tijelo, tjelesno, da je duh ono što je cijelo intelektualno, ali i da je čovjek duša. A to je ono što ja kažem, ili vjera naučava, ono Božje što postoji u svakom našem čovjeku. Da se malo više potrudimo oko toga. Za napredak u milosti, kažem, potrebno je prije svega i molitva kao čovjeka vjernika i na poseban način sudjelovanje u sakramentima, s njih sakramentima i ispovijedi, jeli, da brinimo da nam djeca budu jeli, i drugi ljudi kršteni i da se mi često ispovijedamo na takav način budem primjer drugima, a na poseban punac je se Euharistije ili se ovog svijeta mislim. Sada je nekako i svojim razmatanjem uvijek kada govorimo o tom nekakvom dok još nisam još uopće došao do međuljudskih odnosa. Zapravo ja hoću svratiti dakle, naš pogled dakle, na sebe. Mi kad govorimo o međuljudskih odnosima uvijek gledamo na druge, pa kažu ona je vaka, ona je težak, ona je naporan. Ne, ne. Ajde čovječe, prvo pogledaj sebe kakav si ti. Da li ja duhovno napredujem? Da li se ja trudim oko toga? Ako se ja trudim i odnosi oko mene bit će drugačije. Vrlo često ja ovim razmatrima govorim i nekakvom evo, i psihologiji, ovdje je moja kuma Evanela sa gestalt psihologijom i jako je važno da se uzme i taj aspekt u obzir, to je čovjekov afektivno sazrijevanje. Ja o tome neću puno jer vi o tome evo, znate i to može biti neka druga tema afektivno sazrijevanje. Jednostavno što je afektivno sazrijevanje, rečeno, kuma ispravno ako griješim, ja to ovako kažem, to je da čovjek zna kontrolirati svoje emocije. Tu treba prije svega biti duhovno jak. Dakle, prvo da zna koje su njegove emocije, gdje je slab i kako ih kontrolirati. Znači, zna da ga nešto ide na živce, da se uspije čovjek kontrolirati, iskolirati, što se danas mladi kaže. Emocionalna pismenost. Dakle, emocionalna inteligencija da mogu ja. Zašto? Jer upravo te emocije određuju dakle, naše odnose. Ako je neko isfrustriran, ako neko ima ovu preveliku anksioznost, dakle anksioznost je neutemeljni strah, ne znam, nečega, uopće temelje nešto je umišljeno. Dakle, to uistinu određuje naše međuljudske odnose. Tu bi trebalo se nekako poraditi da spoznamo sebe, svoje emocije, kako se mi ponašamo, kako bi imali bolje naše međuljudske odnose. Sad idemo malo dublje na ovaj duhovno područje, gdje bi ja htio zajedno s vama evo, da prođemo, da analiziramo jedan kratki tekst, a to je knjiga Postanka Kain ubija Abela. Svima je poznat ono, tekst šta se dogodilo, međutim, da li nam je ovo poznato, da li mi možemo iz toga nešto naučiti. Zašto to spominjem? Jer je taj tekst na početcima Biblije, a prvi 10 poglavlja uistinu su jako duboka poglavlja, iako je nekad i površno shvatimo, ali to je jako puno i duhovnosti i psihologije koja hoće evo, progovoriti čovjeku. Što je tu, nije to samo brato ubojstvo, nego spremao pozornost i obratom da se tu prije svega radi o grijehu koje sve nas tišti i čega se najteže oslobodimo, a to je grijeh zavisti. Mi smo zavidni. To niko se toga čini se ne može evo, do kraja osloboditi. Evo, pratimo sad situaciju. Čitam knjigu Postanka, 4. poglavlje, 4-8. reda. Jahve Bog milostivo pogleda na Abela i njegovu žrtvu, a na Kaina žrtvu njegovu ni pogleda ne strati. Stoga se Kain veoma razljuti i lice mu se namrgoti. Jahve reče Kainu, zašto si ljut, zašto ti je lice namrgoćeno, jer ako pravo radiš, vetrinom ocijevaš, a ne radiš li pravo, grijeh ti je kao zvijer na pragu što te vreba, još mu se možeš oduprijeti. Kain pak reče svom bratu Abelu, hajdemo van. I našavši se na polju, Kain skoči na brata Abela te ga ubije.
Dakle, imamo jedan tekst koji nam govori koliko čovjek zbog zavisti, zbog ljubomore može biti zao, podao, da ubije svog rođenog brata i to na tako perfidan način. Jel? Zagrli ga, buraz, aj samo mandat nešto pokajati, kaže ima da slijedim. Čini mi se da nema težeg i većeg grijeha od toga, a to mi, čini mi se, jedan drugome svaki dan činimo, ne možda fizički da nekoga ubijemo, ali riječima i tako. Ali evo, čitajući ovaj tekst iz perspektive samoga Kajina, mi možemo postaviti pitanje prije svega, ako je Bog pogledao na obe žrtve i prihvatio Abelovu, zašto nije Kajinov, zašto je Bog nepravedan? To se mi često upitamo u životu, što je Bog tako nepravedan, meni je dao ovo, njemu ono, čini mi se uvijek da je drugom dao više, da je dao bolje. I mi se nađemo u toj opasnosti. I mi, dakle, često posumnjamo da Bog nas manje voli, da je drugome dao više. Međutim, upravo što je Bog stvorio, dakle, i čovjeka i obitelj kao zajednicu i brata, jel, pored nas, želi nas postiti da prije svega nismo sami na ovom svijetu. Jer grijeh zavisti proizlazi prije svega iz sebičnosti. Zašto? Konkretan primjer, to ste vi doživjeli koji imate djecu, imate, dakle, rodi se jedno dijete, sve super, divno, krasno, rodi se drugo dijete, ovo starije, ljubomorno. Zašto? Svi dolaze ono mlađe, svi oko njega, donose poklone, dijete osjeti ljubomorno. Osjeti manjak pažnje, prije svega, manjak ljubavi, barem tako misli, jer čini mu se da sada ljubav koja je dosad bila usmjerena njemu, dakle tom djetetu, da ide još nekom drugom. On ljubav mora podijeliti i već je tu muka, ljubomora i zavist. I šta se događa, meni tako barem moja materija priča, ja sam mlađi, imam stariju sestru 2 godine, kad sam se ja rodio i naravno svi dolaze da to vide i moja sestra uvijek govorila baci bracu smeće, donosila kantu smeće, da materija baci u smeće jer je bio ljubomor. Ja. A čini mi se, jel, siguran da ste vi to doživjeli, jel? Ne. Već časti. Hoću reći da se to, dakle, primijeti već kod male djece. To je nešto u nama urođeno. Urođeno da čovjek, barem sebi umisli, da roditelji imaju manjak ljubavi prema njemu kada se, evo, kada on mora, dakle, ljubav podijeliti. Tako i mi nekad umislimo da Bog ima malo manje ljubove prema nama, da ima više prema drugima i mi postajemo ljubomorni. Sad, šta je grijeh ili problem zavisti? Naš utemeljitelj sveti Franjo Asiški napisao je, dakle, svoje braće da ih potakne, zapravo govori o opomene, pa su to frati zapisali, pa je nastalo djelo koje se zove opomen, ima 30 opomena i on upozorava uvijek braće u tim nekim kriznim situacijama. I u svojoj 8. opomeni Franjo kao sveti ovako kaže. Ko god, dakle, zavidi bratu svome na dobru koje Gospodin u njemu govori i čini, upada u grijeh hule svetogorčan. Jer zavidi samome Bogu svevišnjemu koji govori i čini svako dobro. Da vam još dočaram, jel, u srednjem vijeku zbog Bogu hule se završavala na lomači. Dakle, Franjo htio upozoriti braću da je to zavist uistinu najveći grijeh koji postoji među nama ljudima. Da jednak onom najvećem što mi smatramo, to je, jel, svetogorče Bogohula kada se obeščasti, jel, ili presveto, na primjer, ili kada ljudi odbace Boga, dakle, skroz. Zašto? I situacija je Kajina. Kajin je ljut na Boga, pošto ono starije dijete je ljuto na roditelje. Međutim, kome se događa, dakle, nepravda i zlo? Dakle, nevinom čovjeku. Kajin je ljut na Boga, ubija brata Abela. I ništa nije kriv zbog toga. I on kriv što je Bog pobjedao ljepšu. I tako isto dok su dijete. Ljut je da ubiti na roditelje, ali se nastoji, dakle, posvetiti svom. I mi isto u svome životu proširimo dalje. Nam uvijek u životu neko smeta. Mi uvijek mislimo u životu, da nije Zoke, ne bi bilo bolje u životu. Da nije moj kuma Čiće, bi bilo bolje u životu. Uvijek imaš ošte taj drugi smeta, s ti ostvari za kraj. I ljud si zbog toga i na Boga, i na društvo, na sve si ljud, ali se osvećuješ da sam tog čovjeka kojega nastojiš eliminirati svoga života bilo riječima, da ga pokopiš, pa čak ljudi, jel,
posježu i za raznim oružjem, da ubiju onoga komu čini se da smije. Dakle, problem grijeha zavisti, mi smo ljuti na Boga, na roditelje, na društvo, ne znam, na crkvu, na nekoga, a činimo zlo totalno, totalno nebinom čovjeku. Evo u tome je grije zavisti. To su jel, na kraju naše tračevi, gdje mi nesvjesno toliko boli i zla, dakle, nepravde i patnje nanesemo drugim ljudima zbog nekakvih naših umišljenih često stvari. Istina da se dogodi često da imamo problema, ali evo, mi nekad još više od toga napravimo problem. Nadalje, još jedna sam usporedba, to svi znate, priča milosrdnom ocu. Dobro, moj ocu je dva sina, onaj mlađi kaže daj mi što mene pripada. Otac kaže, nije problem, odmah sve. On je to sve potrošio, znate, griješio, sve na kraju se vraća, obraća. I ko pravi problem? Ovaj stariji sin. I on je ljut, ali nije ljut na ovoga, mlađi. On je ljut na oca što ga je ponovo primio. I ne želi ući u kuću da zajedno sa slavi. To je ista situacija. Ljut je na tatu, a zapravo se osvećuje i čini zlo svom bratu koji ne želi da, da zajedno slavi i postavi ta njegov povrtak. I mi često jel, u crkvi, kad vidimo neko se obratio, počne ići u crkvu, znam ja njega, on će meni pričati, šta se on sad pravi. Kako olako odbacimo te ljude koji istinu možda nose svoju patnju, možda su ljudi obrati, ali ne, mi ga prekriže, jer mi znamo da on neka negdje pogriješio. A ne gledamo svoje grijehe, koliko smo mi u tom trenutku zavili ljubomorni, činimo zlom tom čovjeku, što ga ne prihvaćamo, da se obrate kao što stariji sin je prihvatio mlađi u priče o milosrdnom ocu. Što mi, dakle, vjernici možemo i moramo činiti da bi nam bilo bolje svima? Mi kao vjernici, kao kršćani, moramo promijeniti klimu našem društvu. Ako svi osuđuju, evo nemoj ti. Ako svi mrmljaju, prigovaraju, tračaju, evo nemoj ti. Ako svi pričaju iza leđa, nemoj ti to činiti. Na taj način već možemo promijeniti klimu, jer već ne damo se mi sami uvući u tu spiralu zla i već samim time jedan dio svijeta kažemo oslobođen je samog zla. Evo, to hoćemo reći, uvijek počne od sebe. Imamo uvijek onu primjer, kod nas ovaj gvardijan, znate ga, sin Mila Babić, što se tiče ovako, on je stvarno otvoren čovjek i uopće ne navezan na ovo materijalno, ono, počasti, sve. I sad došao mu za zamjene helikara, jedan koji je malo škrtiji. I kaže, on gvardijan, gdje je sad naš, previše trošimo, da mi sad smanje malo grijanje, stavimo toplu vodu, da smo to će svaki dan voće, ne znam ja. Kaže on, može, ali počne od sebe. Jer on ima pare, on bi uvijek imao, on bi štedio na drugima, ali ne bi na sebi. Tako mi isto često u životu, uvijek mi drugima namećali i pokoru, i ono što bi trebalo, mi smo kršćani, ali ti to učinja, ali mene pusti na mir. Uvijek prebacimo krivnju odgovornost na drugoga, gledamo drugoga, ne želimo se sami promijeniti. Još samo evo, da za kraj jedna važna stvar, a to je koliko je za nas ljude važan opust. Ono što je nama svima nekako i vrlo teško mnogima i skoro i nemoguće. Posebno nakon svih ratnih događanja, teško opraštamo, s ovome bratu, tako se lako posvađamo zbog metar zemlje, zbog dva zida, zbog dva kamena, gdje se braća i sestre doživotno prestaju razgovarati. Jednostavno ne mogu prijeći preko toga, ne mogu oprostiti. Nas Isus naučio jednu jedinu molitvu u Svetom pismu, Biblije, to je Čanaš, koju on sam izgovorio i naučio nas kako se moli. U toj molitvi kaže se tamo, jel ono, otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima svojim. I to molim evo svaki dan, jel. To nam, jel, kad treba pomoliti, uglavnom je to zna križa, čemaš da nam mali slavacu. A ni sami nismo svjesni koliko sami sebe svaki dan okopavamo. Koliko mi, jel, ne opraštamo, a u toj molitvi sklapamo, kako kažem, kako se to kaže, ugovor. Pakt s Bogom, kažemo, otpusti nama onako kako mi otpuštamo, a mi ne želimo prostiti. Da bismo kao kršćani vjernici zadobili evo nekako spasenje, potrebno da i mi oprostimo
jer i mi trebamo oproštenje svaki dan u obitelji, svaki dan iznova muž treba opraštati supruzi, supruga, mužu, suprugu, jel, djeca, roditeljima, roditelji, djeci, jer svi mi smo nesavršeni, svako od nas pogriješi. Nego bilo bi bolje da kad neko učini neko zlo, nešto na, pa i naudi, jel, da razmislimo zašto je tog čovjeka nešto natjelo na to. Jer najčešće za svakog tog učinog neke, ili pada čovjekovog grijeha stoji ljudska patnja. Mi nikada, jel, ne znamo, često se iznenadimo, neko nešto čini, mi se naljutim, pa drugi nam kaže, čekaj malo, pa znaš da ta ima rak, ta ima ovo, a ti kažeš, stvarno sam pretjerao, pogriješio sam. Jer ne mislimo dovoljno na druge ljude, šta njih mori, šta njih tišti, zbog čega su oni to, jel, uradili. Evo, čini mi se da je važno vremen, evo, i korizmi, gdje se vježbamo i uskrsno vremena, a uskrsno vremeno slavimo, jel, Uskrs, našu najveću svetkovinu kršćansku, gdje je Isus uskrsnuo i gdje je on u svojoj muci oprostio, jel, Bog oprostio svim ljudima i tako smo svi zadobili, jel, otpuštenje svih grijeha. Evo, na Veliki petak koji nam se uskoro približava, Isus oprostio svima pa i svojim neprijateljima. Možemo mi oprostiti svojim neprijateljima. Ne zaboravimo, čovjek kada mrzi, kada inficira mržnjom, svoju ljubav koju bi trebao iskazati svojim najmilijim u obitelju, u društvu, ne može dovoljno iskazati. Jer ta mržnja ostaje u srcu, nju dovoljno se pokazuje i na obitelj. Jel? Zato ljudi, kad imaju mrze nekoga, na poslu, ona dođe kući, ali stresa se na ženu, na djecu. Na one koji su totalno nevini zbog toga na toj problemi. Zato je potrebno da i mi jedni drugima stalno opraštamo, šta god da to bilo, da molimo jedni za druge, da nastavimo da dakle, biti suosjećajni, da prepoznamo patnju drugog čovjeka, ne samo svoju. Da vidimo da drugi ljudi još možda više pate nego mi. Time postajemo braća jednim drugima, suosjećani jednim prema drugim. To što Isus od nas traže apsolutno oproštenje, pa je neprijateljima, nije nikakav pasivan odnos prema dakle, nasilju. Jer Isusa kad su tavali tamo Ivanovi mađari stoji pred ovoga Pilata, pa ga onaj ošamario, kaj Isus čekaj, stani. Ako sam kriv, zašto si me udario? Ako nisam kriv, jel? Ako sam kriv, dokaži. Ako nisam kriv, zašto si me udario, jel? Ne znači to, jel, kažem, mi ćemo samo praštati, nećemo se boriti protiv zla. Nije to nikakav pasiv odnos prema zlu, nego naše djelovanje ne smije nikad biti zlo. Kao što Isus nikad nije učinio nikakvo zlo, tako bi naše dakle, ponašanje trebalo biti da pokušamo drugima ne činiti baš nikakvo zlo, nego da pomognemo, pa čak kada ono to možda i ne zaslužimo. Jer Bog te vidi, Bog primjećuje, mi se tada u toj patnji i tom oproštenju, činjenju dakle, dobra, uzdižemo i zadostali, postajemo slični, evo, Isusu Kristu. I mi, kao što je Isus dakle, u tom nasilju, svojim nenasiljem prekinuo zlo i oprostio svima nama, evo tako i mi moramo svojem društvu se potruditi da tu spiralu zajedno prekinemo, da mi barem sa svoje strane oprostimo i činimo malo više dobra jedni prema drugima. Time će evo i naši međuljudski odnosi biti ljepši, bolji i savršeniji. Amen.